Da upitaš bilo koga u mom kraju, Zelengaju. Tko sve radi na pračke? Tko iz pračke gađa mačke? Tko preskače preko zida? Tko lastina gnjezda skida? Tko kokoši za rep vuče? Ko se s djecom stalno tuče? Spreman da u svađi poneko ugarak. Odgovor će uvijek biti Al da pitaš u mom kraju Zelengaju isto tako, tko je cijelo noć kako da bolestoj majci dade aspirine i limonade. I da pitaš isto tako, tko je jako, jako plako, zato što se Mila mala po koljenu ogrebala, kad je pala čak u jara. Odgovor će uvijek biti Što je takav, tko bi znao, čas je dobar, čas je zao. Čas bi svakom srce dao, a čas bi se svukom klao. mršav tanak ko suharak, Grde stvara!